Hrvatska definitivno nije otok, pa prema tome sve ono što će se dešavati sa hrvatskim potrošačem bit će, kao što je bilo u proteklih nekoliko godina, pod znatnim utjecajem globalnih kretanja. Prošle godine, kad smo govorili o mogućim scenarijima izlaska iz krize koji su bili zasnovani na scenarijima nekog konsenzusa ekonomista na svjetskoj razini, govorili smo o takozvane double dip recesiji, sporom oporavku ili brzom oporavku. Promatrajući uvjete pod kojima bi se desio neki od tih scenarija, prošle godine smo se odlučili za najvjerojatniji scenarij sporog oporavka. I tu smo u tom globalnom kontekstu dali značaj makroekonomskim kretanjima i komponentama kao što su fiskalna kriza u EU i u SAD-u. Malo smo se osvrnuli na rast Kine, obzirom da je Kina drugo najveće gospodarstvo u svijetu i njezina ekonomska kretanja ostavljaju trag na čitavom globalnom gospodarstvu. Osvrnuli smo se na kretanja cijena nafte koje su prošle godine počele, dakle cijena nafte je rasla od 50 dolara po barelu na više. I gledali smo šta bi se možda desilo u Hrvatskoj u kontekstu ili postojanja nekog programa gospodarskog oporavka ili u slučaju kada bi došlo do fiskalne krize u Hrvatskoj. Također smo imali neki benchmark koji određuje i očekivanja kako investitora, tako i potrošača ulaska Hrvatske u EU krajem 2013. godine. I u tom kontekstu, u sukladnosti sa makroekonomskim predviđanjima, očekivali smo barem nekakav blagi oporavak, znači neke stope rasta ispod 1% do 1%, što se nažalost nije desilo. Prošle godine, za razliku od ostatka svijeta koji je rastao na globalnoj razini 5%, Europska unija, razvijene zemlje rasle su 2,6%, takozvane izranjujuće ekonomije rasle su 4%, američko gospodarstvo raslo je 3%, Hrvatska je prošle godine pala, kao što vidite po prvim procjenama, 1,3%. Naravno, pale su sve komponente, međutim, od tih komponenti najviše je iznenadio možda znatan pad investicija. Isto tako, maloprodaja shodno jednom negativnom potrošačkom sentimentu i naravno rastućoj nezaposlenosti i doživljava pad od 2,6%. E pa sad kad izađemo malo, dakle mi smo krenuli od tog makroekonomskog globalnog konteksta i onda smo se spustili na nižu razinu i razmišljali smo kakav će učinak jednog sporog oporavka imati na neka potrošačka kretanja kao navike u kupnji i tako dalje. I sad da pogledamo šta se od toga stvarno desilo, to smo mogli empirijski izmjeriti. Pa evo, mi smo znači očekivali da će se ispreplitati impulzivna i planirana kupnja, to se zaista je desilo. Znači naše istraživanje koje smo upravo nedavno završili, Shopping Monitor, pokazuje da je 60% potrošača kupovalo prema listi. Međutim, Hrvati imaju jednu specifičnost, dakle koliko god nas je ova recesija primorala da se ponašamo sve više i više racionalno, mi smo zadržali onu našu veselu komponentu, tako da je pola tih potrošača ipak kupilo nešto što nisu planirali na listi. Znači, nisu mogli do kraja tu svoju racionalnost realizirati. A isto tako 24% potrošača, iako ne priprema listu, kupuje samo ono neophodno i to vjerujemo da je odraz relativno niskih primanja u Hrvatskoj koja nisu samo posljedica recesije, nego su i posljedica jednog nedovoljnog ekonomskog rasta i u onim godinama kada su druge zemlje rasle po višim stopama, što se naravno na kraju moralo odraziti na bogatstvo kućanstva i bogatstvo stanovništva. Što se tiče akcijske kupnje, ona postaje dio raširenih kupovnih navika. Ovdje vidite, mi smo pitali ispitanike kako se slažu sa određenim tvrdnjama i ovdje postoji znatno slaganje sa dvijema tvrdnjama, znači na skali od 1 do 7 ovo su prosjeci. Znači, potrošači nastoje kupovati proizvode koji su ponuđeni na akciji i često odlaze u dućan potaknuti oglasom na promotivnom letku. To su karakteristike racionalnog ponašanja koje su inače zabilježene i u drugim zemljama svijeta i u ranijim recesijama i one samo pokazuju da u Hrvatskoj potrošači, osim nekih posebnih karakteristika, možda te karakteristike se upravo odnose
na tu blagu iracionalnost, na tu blagu nedosljednost u kupovini, da se ponašaju na sličan način kao i u drugim industrializiranim zemljama. Također smo predvidjeli, upravo zbog toga što će okruženje, makroekonomsko okruženje biti ili stagnantno ili blago recesivno, da će kućanstva nastaviti kupovati privatne marke, pošto sa privatnim markama ostvaruju uštede u svojem ukupnom kućanskom budžetu. I to se stvarno desilo, vidite kako raste učešće privatnih marki od 2004. godine, gotovo linearno. I taj porast sa 13,6 na 16,1% 2009. uz činjenicu da je gotovo 60% znači svih potrošača izjavio da kupuje barem ponekad neku privatnu marku. Znači privatne marke u našoj strukturi potrošnje su se udomaćile, postale su jedna konstanta. Što nas čeka ove godine? Dakle, definitivno smo započeli godinu sa nepovoljnim signalima. Znači, nezaposlenost je dosegla visokih 19,6%, a na godišnjoj razini industrijska proizvodnja je u siječnju pala 6,7%. Međutim, unatoč tim nepovoljnim inicijalnim kretanjima, makroekonomisti iskazuju konsenzus u predviđanju da će ove godine sve makroekonomski agregati biti pozitivni, te da ćemo na kraju sa sporim stopama, ali definitivno sa stopama koje imaju pozitivni predznak, početi izlaziti iz krize. Ovdje vidite da je prognoza rasta GDP-a 1,3%, osobne potrošnje 2% itd. Neću vam to čitati. Bitna poruka s ovog slajda je da se očekuju pozitivni pomaci na svim makroekonomskim agregatima, osim na registriranoj nezaposlenosti koja bi u odnosu na prošlu godinu porasla, bilo bi 18%. Međutim, nisu samo makroekonomisti koji očekuju poboljšanje. Na svu sreću, to poboljšanje očekuju i potrošači. Dakle, mi smo, pitajući potrošače, kako ocjenjuju sadašnje stanje, znači, svojeg dohotka, vidjeti njihovu sadašnju financijsku situaciju koja je padala i stagnira negdje od početka 2010. godine. Međutim, ovdje imate u mjerenju u travnju mjesecu po prvi put jedan signal oporavka, znači po prvi put mi vidimo da potrošači očekuju da će se njihova primanja povećati. Isto tako, ili shodno tome, potrošači su spremni potrošnji, pokazuju znači sklonost, veću sklonost potrošnji trajnih dobara i prvi put to mjer, taj pozitivni pomak zamjećujemo krajem prošle godine. Ono što je bitno tu je da su to vrlo blagi i prvi signali i da na njima ne bi trebalo graditi prečvrsta očekivanja. Svejedno, ako gledamo zbroj, odnosno nečku sredinu tih prethodnih indeksa koja se onda iskazuje kroz GFK indeks povjerenja potrošača, onda vidimo da on, nakon što je dosegao donju točku u svibnju prošle godine, ipak pokazuje blagu tendenciju rasta, međutim njegovo očitanje ispod 50 bodova je još uvijek u recesijskom okruženju. Znači, tek kada mi pređemo 50 bodova, onda ćemo imati jasan signal sa potrošačke strane, dakle sa one psihološke, perceptivne strane, da smo izašli van iz krize. Kažem, to su tek krhki izdanci oporavka. Na njima ne treba graditi pretjerano čvrsta očekivanja. Međutim, činjenica da već unazad zadnja dva mjerenja iskazujemo pozitivne pomake, daje određene znakove ohrabrenja. I šta će onda utjecati na to da li će ti izdanci ove godine ozbiljnije rast ili će usahnuti? Sa hrvatske strane ili sa strane hrvatske politike ne trebamo imati prevelika očekivanja jer se zna kada je izborna godina da se ne donose značajne mjere u ekonomskoj politici. Što znači da će više na kretanje u Hrvatskoj djelovati neki vrlo izraženi makroekonomski trendovi, a ti makroekonomski trendovi prošle i ove godine se najviše ogledaju kroz rast cijene nafte. Znači, nafta je dosegla u proteklih par tjedana čak 126 dolara barela, 126 dolara po barelu u vrhu. Neki ekonomisti Knuri Robini predviđaju da ukoliko nafta dođe do 140 dolara i zaustavi se tamo dulje vrijeme, da ćemo
u svjetskom razvojima doći ponovo do recesije sa dvostrukim dnom. I ono što je možda najviše zabrinjavajuće, što ta visoka cijena nafte ima snažne tendencije da persistira. Znači, s jedne strane postoje naznake da najveći proizvođači nafte nisu u stanju znatno povećati svoju proizvodnju kao što je Saudijska Arabija, a s druge strane ove političke i društvene tenzije na Bliskom Istoku ne pokazuju također znakove brzog smirivanja, što sve djeluje naravno i na cijenu nafte. Cijena energije je usko povezana sa rastom cijena svih sirovina na svjetskom tržištu, a ono što je najvažnije, kao što vidite, rasle su sirovine koje ulaze kao osnovne elementi u lanac proizvodnje hrane, te da je kukuruz prošle godine rastao 90%, pšenica 80%, ukupno je prema podacima Svjetske banke prošle godine cijena hrane poskupila 36%. I to se vidi u svim ekonomijama, dakle to je zabilježeno statistički i na cijenama hrane, prehrambenih proizvoda u Hrvatskoj. I naravno te tendencije imaju negativan učinak na potrošnju neprehrambenih proizvoda i svih proizvoda koji znači ostaju u kućanstvu nakon što se podmire izdaci za energiju i za hranu. Znači, kad gledamo kontekst mogućeg oporavka u Hrvatskoj ove godine, onda vidimo, znači, s jedne strane u Hrvatskoj još nemamo znakove oporavka. Za razliku od toga, svijet je na relativno stabilnom putu oporavka, a na taj stabilan put oporavka negativno utječe rast cijena hrane i nafte. Isto tako, onaj problem koji je bio prošle godine aktualno i ove godine, a to su fiskalni dužnički problemi, znači u Europi znate probleme sa Irskom, Portugalom, Španijom, Grčkom. Sjedinjene Američke Države su nedavno doživjele od standardnog kursa downgrade i tamo postoje problemi, znači, sa fiskusom i tamo će doći do rezanja budžetske potrošnje. A pored toga, taj rast cijene hrane normalno potiče inflaciju. Poticanje inflacije stimulira narodne banke, odnosno centralne banke razvijenih zemalja, isto tako i Kine, da podižu kamatne stope, referentne kamatne stope. Podizanje referentnih kamatnih stopa naravno ne utječe blagotvorno na oporavak, isto tako ne utječe dobro na prezadužene zemlje Europske unije u kontekstu vraćanja njihovih dugova, a na potrošače jednostavno djeluje tako da pada raspoloživi dohodak potrošača, znači onaj dohodak koji mogu trošiti na sve druge artikle koji nisu prehrambeni i energija. I u tom kontekstu možemo razmatrati dva scenarija. Znači, pod osnovnom pretpostavkom da će se oporavak globalnog gospodarstva koji je predviđen za ovu godinu negdje na svjetskoj razini oko 4,5%, za Europu se negdje predvidio da će biti oko 2,5%. Ako se on nastavi, to bi definitivno moglo djelovati na blagi makroekonomski oporavak u Hrvatskoj kao što ga predviđaju makroekonomisti. Međutim, zbog ovih varijabli rasta cijena hrane, pada raspoloživog dohotka potrošača, ukoliko dođe do izostane, znači, to je očekivano povećanje dohotka i nastavi se povećavati nezaposlenost, sigurno će doći do pada, odnosno možemo sa velikom sigurnošću pretpostaviti da će doći do pada povjerenja potrošača, što će onda u konačnici rezultirati ili stagnacijom ili blagim padom potrošnje, unatoč tome što, na primjer, na makroekonomskim agregatima kao što su investicije, industrijska proizvodnja, pa onda shodno tome GDP, možemo zabilježiti neke blage stope rasta. Međutim, ne znači da se situacija mora odviti u tom nepovoljnom smjeru. Moguće je također, opet pod pretpostavkom, znači nastavka globalnog oporavka, da dođe do povećanja realnih dohodaka, znači da se ispune ova očekivanja potrošača koja smo izmjerili. Također je moguće da dođe do nekog blažeg smanjenja nezaposlenosti, za koje znamo da bi pozitivno djelovalo na opće raspoloženje potrošača, i tada bi mogao doći do blagog rasta potrošnje koji bi čak mogao biti i nešto iznad onog kojeg predviđaju makroekonomisti. Evo, to su neka okvirna gledanja konteksta u kojem očekujemo da će se odvijati potrošački trendovi u ovoj godini ili možda bolje reći u idućih 12 mjeseci, a više pojedinosti o tome kako su potrošači promijenili svoje navike, kako su stjecali te vještine preživljavanja prošle dvije godine i kako se to promijenilo u prošloj godini, čućete dalje od mojih kolega. Hvala.